Poštovani slušatelji, srdečno vas pozdravljamo na početku emisije Tole Lege, uzmi i čitaj u programu Radio Postaje Mir Međugorje. Danas ćemo predstaviti jednu novu knjigu nakladničke kuće Salezijana iz Zagreba, ujedno je to i nova knjiga Dondamira Stojića, a nosi naziv Maj propovjedi. Da, nismo pogriješili, malo ćemo kasnije protumačiti i sami naziv ove knjige koji je pomalo neobičan, a pozdravljam danas u emisiji Tole Lege Don Mihovila Kurkuta, direktora nakladničke kuće Salezijana iz Zagreba. Hvaljen Isus i Marija i dobro nam došli, radujem se novom susretu u programu našega radija. Hvala Isus i Marija, svaki put kad se čujem s Međugorje, meni je drago i lako, jer baš mi je evo drago da možemo i ovu knjigu predstaviti vašom širokom slušateljstvu. Dakle, knjiga je izišla iz tiska, od jučer je u prodaji u nakladi Salezijane. Rekla sam, dakle, pomalo neobičan naslov, Maj propovjedi, no kad kažemo da je to knjiga Dondamira Stojića, onda se i ne može reći da je naslov neobičan, znajući evo da je dugo godina živio, zapravo i rođen i odrastao u Kanadi, a ima hercegovačke korijene. Kažite nam kako je knjiga nastala? Ima li bolje kombinacije, ili? Da. Da, mislim da je to baš cijeli Damir, znači na neki način njegov ajmo reći dosta direktan stil i nastup, način razmišljanja i način govora s jedne strane odaje njegov ambijent u kojem je odrastao, pogotovo po jednoj jasnoći izlaganja i direktnosti, jednoj jakoj snazi komunikacije, a s druge strane utemeljenost na jednoj tradiciji zdravoj, ajmo reći baš ognjišta na kojem je rastao. Primjeri njegove babe, primjeri njegovih roditelja su primjeri, ja bih rekao, baš iz Hercegovine, i to možda iz one Hercegovine koja više ne postoji. Znači, onih starijih vremena koji jednostavno generacije su odrastale, ajmo reći, vjera je bila poput kruha, poput vode, poput zraka koji se disao. Don Mihovile, riječ je o knjizi koja sadrži Dondamirove propovjedi. U kojem su vremenskom razdoblju one nastajale i tko je sve radio na knjizi? Pa recimo da je ovo jedna zanimljiva knjiga u smislu da ovu knjigu autor nije napisao. Znači, moram odmah reći da Dondamir ovu knjigu nije napisao, on je nju izgovorio. Uh-huh. Znači, Dondamir je zapravo izgovorio na propovjedima više manje, gotovo sve propovjedi iz nedjeljne mise u 12 sati na Jarunu, gdje Dondamir već godinama propovjeda. Većina tih propovjedi je izgovorena prije par godina, kada je bio ciklus godine B. Međutim, neke propovjedi koje su nedostajale, odnosno nisu bile zadovoljavajuće, na neki način Dondamir ih je ponovo izgovorio. Znači, opet nije ih napisao, zato što jednostavno pisanje očito nije mu toliko blisko, koliko sam govor, navještaj, je Dondamir, kogod ga je čuo, zaista zna da je Dondamir u tomu jak. Naravno, Dondamir je trebao jednu vojsku suradnika, počevši od njih najbližih s njegovih, netko tko je to prepisao, gospođa Sanja Bučan, a zatim Dondamirova tajnica Lucija, koja je na neki način sve te propovjedi pročitala i malo popravila tamo gdje je ili naznačila poteškoće koje je mogla naznačiti, do sami Dondamir koji je to odobrio. Zatim profesorica Zrinka Jelaska, koja je zapravo prošla cijelu redakturu knjige i na neki način neke stvari, ajmo reći, bolje oblikovala. Zatim Nives Klajić, koja je knjigu lektorirala, i sama urednica knjige, profesorica Nada Babić, koja je detaljno prošla, ajmo reći, svaki primjer, svaku grčki izraz, svaki hebrejski izraz išla provjeravati. Dondamir jako voli citirati grčke izraze, međutim, često koristeći engleske izvornike, možda često u krivom obliku donese riječ, pa tako da smo imali tu dosta posla. Dondamirove propovjedi su uvijek zanimljive i poučne, umije kao malo tko jednostavno prenijeti velike teološke istine, nerijetko i vrlo duhovitim primjerima iz vlastitoga života. Evo tu bih stavila naglasak. Da, Dondamir kojega poznaje osobno, zna da je jako direktan, jako otvoren, jako spontan. On o svemu ima stav, o sve će uči, pa makar možda nekad i pogriješio ili na neki način nakon nekog vremena ne promijenio mišljenje. Dondamir ima jako veliki žar,
on gori za duše zaista i zato on jako velikodušno ide naokolo po Hrvatskoj, po cijelom svijetu navještati. To je ono što nosi u svome srcu. Već godinu dana je sada župnik na Jarunu i sad to može raditi puno manje i to ga dosta košta. Ja što sam u dosta kontaktu s njime, kažem mu da mu je teško, ali prihvaća službu i zbog toga kao župnik mora biti više na Jarunu nego što može ići naokolo. I Don Damir kad u bilo što radi, on unosi sebe. I zato očeću u tim propovjedima zaista ima jako puno njega. Međutim, nije on tu da bi sebe isticao kao neki bezgriješni primjer ili kao apsolutni uzor, nego kao onaj koji posjeduje milost i ljepotu otajstva preko, na način na koji i on sam to primio i na način kako on to živi. Zato hoću reći Damir je to dosta autentičan. Zato ako će neko reći nešto ne sviđa mi se ili ne razumijem, to je Damir. Hoću reći, nismo to uljepšavali i Damir to nije mijenjao. Damir je ostavio na neki način sebe. Jer mislim da svaka osoba, svaki kršćanin, na neki način kad ide prema Gospodinu, ide kakav je on i sa svojim karakterom, sa svojim slabostima i sa svojim nastupom. Ovdje jedino što smo mijenjali padeže i greške u Hrvatskom koje Damir još dan danas zna često napraviti. Don Damir je poznat kao svećenik mladih, bio je dugo godina studentski kapelan, okupljao je mlade, pretpostavljam da to čini i danas kao župnik na Jarunu. Koje su zapravo najvažnije i ključne značajke ove knjige? Pa, zaista, za jednog salezijanca bilo bi stvarno ružno kad bi se rekao da više nije s mladima. Iako službu studentskog kapelana je zamijenio sa župničkom, naravno Don Damir nastavlja pratiti mlade i biti njima na raspolaganju. Na kraju krajeva vidimo da ovih dana je dosta aktivan i snimanjem nekih videa i tako dalje. Znači, kad god nešto treba, on je stvarno na raspolaganju. Ono što je karakteristika ove knjige, znači ovo su zaista cijele propovjedi, ima baš njegov stil koji je baš specifičan. Don Damir jako puno vremena potroši na prvo i drugo čitanje da bi došao do evanđelja. Često se uhvati u neke primjere, jesu oni jezični, jesu oni biblijski, jesu oni životni, da bih izvukao jednu pouku koju možda sama fraza u prvom trenutku uopće nije pokazivala. Tako da je jako zanimljivo. Evo, baš ću pročitati vam što piše na koricama i mislim što je izgovorio jedan mladić i meni se čini da baš jako dobro govori o Damiru. Kaže ovako, tipičan Don Damir krene od prvog čitanja pa ode lijevo i desno, a onda se vrati na evanđelje i stresete. Evo, na neki način to je način kako Damir napreduje u tim propovjedima. Znači, propovjede su neujednačene, neke su jako dugačke, neke su relativno kratke, ali mi smo htjeli ostaviti baš autentično, nismo htjeli na neki način raditi nasilje nad njima, jer na neki način htjeli smo poštovati zapravo i stil i karakteristike autora, jer na neki način tko poznaje Damira, na neki način voli da stvar bude što je autentičnija moguće. Jeli? Naravno, jezik je jako dotjeran, tu smo puno radili i ovaj, mislim da će autori baš moći uživati u čitanju. Evo, budući je on dugo godina radio s mladima, radi i danas, radio je dakle kao studentski kapelan, zanimljive su te propovjedi, ali nisu one, dakle ova knjiga namijenjena samo mladima, namijenjena je pretpostavljam i svima ostalima. A naravno, Damir u svom nastupu i svom pristupu zove sve ono što je svijet mladih, baš kao pravi salezijanac, ali ovaj knjiga je zapravo jedna jako dobra knjiga za pripravu za svetu misu, odnosno za življenje Euharistije kroz cijeli tjedan. Zaista mislim da svaki kršćanin, ne kažem samo mladi, ne kažem samo odrasli, ne kažem samo svećenik, ali svakako svima njima može biti jako korisno. Ovaj, knjiga je jako zanimljiva zato što na neki način možeš na jedan drugačiji način vidjeti kako jedan svećenik doživljava tu istu riječ koju ćeš ti čuti ili koji si ti čuo. Tako da ja osobno uvijek knjige koje se odnose na čitanja nedjelje jako volim zato što volim čuti drugačije mišljenje, volim vidjeti neki drugačiji pristup. Sad Damir je dosta i snimljen, bilo na YouTube, bilo na Novoj Evi, tako da hoću reći o sve ove stvari na neki način mnogi su mogli čuti. Evo sad imaju priliku to i pročitati, imaju priliku na time razmatrati, imaju priliku na to se vraćati. Tako da mislim da smo dobili jednu jako vrijednu knjigu. Ovo je knjiga godine B,
znači preostaje nam još godina C i A, kad ćemo imati kompletan liturgijski ciklus nedjelja. I mislim, sada imamo 70 i nešto propovjedi, znači to će biti jedan dobar broj propovjedi kroz godinu, tako da mislim da će biti jedna vrijedna stvar koju ćemo darovati crkvi i svima onima koji su žedni Boga. Don Mihovile, koliko je karizma Don Damira Stojića doprinijela da njegove propovjedi budu toliko rado slušane među narodom? Pa zasigurno jako puno. Mislim da to i stručnjaci danas kažu da svakako poseban stil osobe u nastupu, u govorništvu, u komunikaciji, u mnogo čemu uvjetuje i samu poruku. Da. Mi nekad smo, i to je možda jedna velika greška koju mi u crkvi danas još uvijek činimo, jako smo usredotočeni na sami sadržaj. Mučimo se da to bude teološki do kraja ispravno. Ali onda se dogodi da svećenik na oltaru uzme i čita. Da. Razumijete da to vjernik ne doživljava. Jeli? Nekako možda rađe bi primio nešto iz srca, ali da je spontano, nego da na neki način je teološki najispravnije, ali da nije čovjek unio sebe. Tako da hoću reći, evo, u ovim propovjedima Damir je skroz on, Damir ne čita, on izgovara. I na neki način, u nekim trenucima možda mu pobjegne i neka informacija ili neka stvar koja nije do kraja precizna ili nije se sjeti u tom trenutku, jeli, zato što on pred sobom nema tekst, nego on to govori iz srca. Jeli. Tako da, hoću reći, njegova zaista veliki dar je komunikacija. Naravno, kad su njegovi nastupi kateheza i nagovora, oni su puno slobodniji, oni su na neki način možda nekada i zapapreni dosta sa nekim pošalicama, primjerima gdje čovjek može umrijeti od smijeha. Ima toga čak i ovdje, samo ne toliko. Znači, na neki način to nije, kako bi neko rekao, stand up, to je propovjed. Zaista propovjed i on drži se ambona, drži se riječi Božje cijelo vrijeme. Jeli? Ali hoću reći, Don Damir često stavi primjer koji je on prošao ili koji je doživio sam. On to voli staviti i ja vjerujem da ljudi to jako vole. Mislim, ja kao svećenik, evo, to mogu, moj stil je malo drugačiji od Don Damira, ja na neki način ne nastupam na taj način, ali ono što mogu primijetiti da je jako zanimljivo kod Damira i što ljudi vole, koji ljudi to meni kažu, kad svećenici donose konkretne primjere. Što još bolje, Damir donosi sebe. Znači, on na neki način prečesto, ti primjeri su 90% baš njegovi. Znači, nije ih pročitao negdje drugdje, ne priča neku priču. Jeli? Što je još zanimljivije, zato što kad on to kaže kako je. Jeli? Na primjer, niko ne može reći ne sviđa mi se. Mislim, hoću reći primjer je primjer. Da. Tako da, zaista rekao bih da ovo je jedna životna knjiga koja govori o živoj riječi, o živom Bogu i o živim ljudima. Da. Evo, vjerujem da će... na neki način ova knjiga može zaista pomoći svakom čitatelju da nađe sebe. Evo, da ću vam jedno svjedočanstvo odmah, nisam namjeravao, ali rado ću podijeliti s vama s obzirom na radio koji jeste. Dao sam čitati ovu knjigu jednoj djevojci koja studira kroatistiku i koja nije baš praktična vjernica, i ja sam na neki način rado baš njoj dao, jer sam rekao, ako neka stvar ne razumije, nek mi naznači. To je bila zadnje čitanje, u smislu da nađe neku pogrešku. Djevojka mi je zahvalila više puta, pismeno, na telefon i osobno. Kaže hvala, jer knjiga mi je jako pomogla. Oduševljena sam. Znači, hoću reći, evo, mislim da knjiga već počela raditi svoje. I mislim da je zato i Don Damir izgovorio to što je izgovorio i zato je odlučio da tiskamo i zato mi Salezijani to činimo. Meni je to jako drago što, evo, možemo takvu stvar dati hrvatskoj publici, svima koji govore i razumiju hrvatski, ne samo mladima, nego rekao bih svakom vjerniku, da dođe do nečega što je, ajmo reći, pravo meso za naše zube. Znači, ovo nije nešto razvodnjeno, ovo nije nešto lagano, ko se suoči s ovom knjigom treba će se malo i namučiti, ali hoću reći, mislim da knjiga ima duha, a taj duh će nastaviti raditi. I on ima karakteristike sve koje ima i riječ Božja. Tako da hoću reći, tu Damir je vjerodostojan svjedok. I zato na neki način ja toplo preporučujem, zato što neko može reći sviđa mi se, ne sviđa mi se, dugo je, kratko je, razumijem, ne razumijem, ali ne možeš pred istinom, ne možeš ostati indiferentan, ne možeš ostati ravnodušan. Na neki način istina te uvijek dira. Evo, nadam se da će ova knjiga koja je upravo izišla u izdanju Salezijane zaista biti jedan dobar smjer, jedan dobar putokaz, put, ili kao što ste vi rekli, evo, u svojoj promociji, dakle, navigacija do Boga, da će zaista ljude koji je budu čitali dovesti do Boga.
Da, nemojte se preplašiti engleskoga, nema puno engleskog osim u našim reklamama i na naslovnici, znači Maj propovjedi je knjiga propovjedi za godinu B. Ona je Maj zato što Dondamir rodom je Kanađanin i u njegovim primjerima ima jako puno Amerike, u njegovom nastupu ima jako puno Amerike, ali čovjek hercegovačkih korijena ne može pobjeći od svoje rodne grude koju nosi u svojoj duši, u svom izrazu, u svom načinu razmišljanja. Evo, kažite nam još kako se može nabaviti preko vaše web stranice u knjižari, koji su još načini? Knjiga je na raspolaganju u web knjižari www.salezijana.hr, može se naručiti već od danas i mislim da ovih dana stiže, ako nije već stigla, u sve katoličke knjižare po Hrvatskoj. Tako da evo, može se naručiti i naravno šaljemo je gdje god treba, kogod je naruči. Hvala vam, Don Mihovile. Hvala i vama, želim svako dobro, veliki pozdrav svim slušateljima radija Mir Međugorje. I danas u ovoj emisiji, poštovani slušatelji, imamo dvije knjige na dar. Darujemo knjigu Maj propovjedi Don Damira Stojića, koju smo predstavili danas u emisiji Tole Lege. Knjigu je objavila Salezijana iz Zagreba, a predstavio ju je Don Mihovil Kurkut, ravnatelj Salezijane. Možete nam svoje podatke, ime, prezime, adresu slati na mobitel broj 063 455 655 ili na mail radio-mir@medjugorje.hr. Pozdravljaju vas tonski realizator Davor Dragičević i urednica emisije Vedrana Vidović. Svako vam dobro.